Čelnik SBB-a do jučer je govorio kako bi radije ušao u koaliciju sa Crnim đavolom ili skočio sa Avazovog tornja, nego ponovo koalirao sa SDA. Ipak predomislio se, tvrdi, zbog suvereniteta Bosne i Hercegovine. Ovaj trenutak zahtjeva da stavimo interese države i interese ovog naroda ispred bilo kakvih sebičnih interesa ili ličnih animoziteta. A lični animoziteti trajali su dugo. Čelnici su se častili teškim uvredama i optužbama, često ispod granica pristojnosti i dobrog ukusa. Vlast na Vazovom je otprilike kosovnom maskom koja ima dva lica. Jedno lice je nasmijano, šarmantan, energičan čovjek, može da uradi posao, brani ovaj sistem. A onda odjednom napadne čovjeka koji nosi taj sistem vrijednosti. Komunicirali su preko medija, službenih saopštenja i jasnih upozorenja. Radončić je čak zatražio i odgovarajuće sigurnosne mjere. Međutim, u oktobru 2015. godine zakopali su ratne sjekire i dogovorili koaliciju na svim nivoima. Ono što treba očekivati je krvnički rat, veliki napor svih nas iz obje stranke da ova zemlja krene. Zemlja nije krenula naprijed, a Radončić je javno kazao u kakvu je koaliciju ušao. I ovo je koalicija iz nužde. Koje? SDA, SBB. Koje nužde? Pa nužde što ste imali raspad u federaciji. I ja neću biti ničiji međat, namjerno koristim tu lijepu narodnu riječ, koji će me vozati po političkim vašarima. Koalicione odnose SDA-SBB uzdrmalo je i Radončićevo svjedočenje u Prištini, na kojem je za ubistvo Ramiza Delalića optužio bošnjačku državnu mafiju. Radi se o jednoj osveti iza koje stoji politički motiv, da me se politički ukloni, ne samo za ove izbore, nego za uvijek. Što se tiče gospodina Radončića i mene, mi imamo hladne službene odnose i to će tako ostati. Naši odnosi su isključivo službeni, a najvažnije je da stranke koaliraju. Radončićevi mediji već dvije decenije unose nemir i zabunu među Bošnjake, iskrivljujući istinu i napadajući svakog istaknutog pojedinca u našem narodu, pritom dobro pazeći da se ne zamire srpskim i hrvatskim liderima. I kad se činilo da gubi, Radončić je bio na dobitku. Vi znate da u 14 sati imam svoju obavezu pred sudom Bosne i Hercegovine. Ja predlažem da nastavimo sa radom sutra. Ovako je bilo u prošlosti. Nova koalicija SDA-SBB sklopljena zbog, kako tvrde njihovi čelnici, zaštite nacionalnih interesa Bosne i Hercegovine, ponovo je na ispitu. Nije važno kako će biti podijeljene ministarske fotelje. Važno je hoće li ovaj put biti ispunjena data obećanja.